Želim da zamisliš scenu. Iznosiš svoj stav ili argument, a sugovornik te pogleda s blagim pokroviteljskim smješkom i kaže: s vremenom ćeš i ti to shvatiti. Ovo je brutalno efikasan napad na tvoj status. Osoba se upravo postavila u ulogu učitelja ili mentora, a tebe svela na razinu naivnog učenika. U toj situaciji tvoj ego vrišti i želiš mu dokazati da sve razumiješ. Ako to napraviš, izgubio si. Pristao si na njegov okvir u kojem se ti moraš dokazivati njemu. Umjesto da prihvaćaš njegov okvir, razbi taj pokroviteljski okvir na sljedeći način. Mirno ga pogledaj i pitaj: zanimljivo, što točno misliš da ću shvatiti s vremenom, a da mi u ovim podacima sada promiče? Ovakvom komunikacijom, ovakvim pitanjem, srušio si njegovu pozu mudraca. Vratio si razgovor s tvojih godina ili tvog iskustva na konkretne činjenice. Ako tvoj učitelj nema pravi argument na ovo, njegova maska odmah pada.